Poštovane gledateljice, poštovani gledatelji, srdačan pozdrav, dobro večer i dobrodošli u Zoom Zagreb. Mnogi za današnji dan kažu da je jedan od najdepresivnijih u godini. Isto tako ga nazivaju Blue Monday. No, po svemu sudeći, on može biti depresivan trenutno samo u jednoj stranci. Točnije u onoj stranci koja ide na unutarstranačke izbore u mjesecu ožujku. Večeras ćemo upravo o tim unutarstranačkim izborima razgovarati s mojim večerašnjim gostima. U studiju pozdravljam gospodina Petra Tantu. Lijepi pozdrav, dobro večer, dobrodošli. Poštovanje, dobro večer. S nama je gospodin Zoran Pucarić. Lijepi pozdrav, dobro večer, dobrodošli. Dobro večer. Idemo na kratki uvodni prilog, a nakon toga vraćamo se u studio razgovarati s našim gostima. I dok s jedne strane Davor Bernardić ni kriv ni dužan reda dobar niz, prvo sa europarlamentarnim izborima, pa onda sa predsjedničkim, s druge strane Andrej Plenković ima sve veći broj oponenata u vlastitim redovima. Novi predsjednik HDZ-a znaće se do sredine ožujka, najavio je glavni tajnik stranke Gordan Jandroković. A da je nezadovoljstvo u HDZ-u veliko, govori činjenica da za sada uz aktualnog predsjednika na čelno mjesto želi još 5 kandidata: Miro Kovač, Davor Ivo Stier, Ivan Penava, Ljubo Ćesić-Rojs i Tomislav Karamarko, koji se doduše nakon te najave više nije izjašnjavao. Do sada je HDZ-u na izborima za predsjednika u zadnja 2 ciklusa bio samo jedan kandidat, tako da uvjetno rečeno, ako se zaista kandidiraju svi koji su to najavili, čini se da nas i tamo čeka festival demokracije. Gospodine Tanta, evo zaista, Davor Bernardić ni kriv ni dužan na nekako krilima pobjede Zorana Milanovića. Sada je počeo govoriti da su pobjednici europarlamentarnih izbora, iako je u toj noći on bio izgubljen. Pri samoj pomisli da su zapravo dobili, nije mogao vjerovati 4. I sad s druge strane imamo situaciju u HDZ-u ovakva kakva je. Doduše nitko od sugrađana, imali smo anketu u našim vijestima, ne može vidjeti Davora Bernardića kao premijera, no on može sebe. Pričali smo malo prije početka emisije, Davor Bernardić je odličan kolateralni pobjednik. Dakle, ja ne bih rekao da je on rođen pod sretnom zvijezdom, on je rođen pod sretnim sazvježđem. Dakle, ako se sjetimo kako je SDP izgledao protekle godine u ovo doba, dakle, imali smo stranku u kojoj su odlazili oni teškaši, stranka koja je izgledala kao da je pred raspadom, kao da će se raspast na više frakcija. Odjednom su došli europarlamentarni izbori na kojima je na kraju, zahvaljujući Brexitu, praktički su poravnani 4:4 zajedno sa HDZ-om. Nakon toga je Zoran Milanović osvojio predsjedničke izbore i zapravo Davor Bernardić je na krilima svojih kolega došao do toga da je pobjednik, a zapravo ništa konkretno nije radio. Je najvažniju stvar, mnogi kažu analitičari, nije pričao. Da, nije pričao, maknuo se. Upravo ono što su i Kolindi Grabar-Kitarović savjetovali, što manje govori. Dakle, sada je situacija da je gospodin Bernardić zapravo ojačan sa unutar stranke, da su prošli teren 2 puta, da su ojačali neke gradove u kojima su dosta lošije stajali proteklih godina i zapravo on sada ima osjećaj da bi mogao poletiti, da bi mogao osvojiti parlamentarne izbore. Da li je to moguće? Ja vjerujem da nije, da je to zapravo samo nekakav pogled njegov iskristaliziran, da zapravo uopće nije 100% siguran da li može, ali s obzirom da je 2 izbora je stranka dobila, da vjerovatno može i to dobiti. I to zapravo treba napraviti konkretne analize koje će isto tako pokazati da ljudi koji su glasali za Milanovića neće glasati za Bernardića, odnosno to su protestni glasovi koji su se prelili sa raznih strana. Gospodine Pucarić, izašao je sastav vlade u sjeni. Prvi, pa onda nastavak u dnevnim novinama, danas drugi. No, mnogi su komentirali da glavni tajnik SDP-a Nikša Vukas se vidi na čelu Ministarstva unutarnjih poslova. Kada se sjetimo klipa u kojem je on sa predsjednikom stranke Davora Bernardića, koji je zaista izazvao, ja ću reći, simpatije na ovakvom od velikog pučanstva koje je to vidjelo. Šok za šokom. Opet s druge strane danas vidimo da u toj nekoj kalkulaciji pojavljuje se ime Rajka Ostojića kao jednog od budućih ministara. Nekako to smo sve vidjeli. Kao što sam napomenula u našim vijestima, radili smo anketu. Mi nismo mogli naći sugrađana koji je rekao da vidi Davora Bernardića kao predsjednika, ali rekli su da treba promjena. Dakle, promjena apsolutno treba. Ja bih samo ispravio Peru u jednom detalju. Dakle, SDP nije pobjedio zadnja 2 puta, odnosno Bernardić nije pobjedio 2 puta. Jedno je pobjedio Milanović, a s druge strane oni nisu pobjedili na europarlamentarnim izborima. Neočekivano su imali 4 zastupnika.
Oni su to proglasili Oni su to proglasili svojom vlastitom pobjedom, Zato što nisu očekivali, budimo realni. Povijest nas uči da su mnogi svoje poraze slavili pa nisu dobro završili, pa ajmo ne ići u tom smjeru. Dakle, Bernardić raspolaže s onim s čime raspolaže. Mislim, dakle, on je s jedne strane otišli su Milanovićevi puleni u druge stranke, neke je on eliminirao. Ja se moram uvijek koncentrirati kad razgovaram o Ostojićima, mislimo li na Rajka ili Ranka, koji je koji. Ranko je za a kad nema Ranka, kad Ranko nije popularan, onda se netko drugi gura u Ministarstvu policije koja je to jako dobra pozicija da bi možda nešto probao ušićariti sa strane. Gospodo, ali SDP nam nije tema s obzirom da HDZ ide na izbore. Jako puno ih se javilo. Moram priznati, nije ni malo lijepo što je krenulo cipelaranje same predsjednice sad nakon gubitka izbora i traženje krivca prvenstveno u vlastitim redovima. Nakon toga sva je krivnja zapravo pala na samu predsjednicu u odlasku, ali počeli su se javljati kandidati od Davora Ive Stiera, Mire Kovača. Gospodin Penava je dao intervju, Tomislav Karamarko se jednom oglasio i Ljubo Česić-Rojs, što zapravo uopće ne možemo ni zamisliti, no to bira HDZ. I naravno aktualni predsjednik Andrej Plenković, no mnogi kažu, ovo zaista nije ironično, da treba gledati kuda gleda predsjednik Sabora, gospodin Jandroković, a on podržava gospodina Plenkovića. Danas nam je došla vijesti da gospodin Butković bi trebao dati i vidjeli smo da je gradonačelnik Dubrovnika dao podršku gospodinu Plenkoviću. Dok s druge strane Karlo Ressler ne. Za sad. Za sada. Za sad. Dakle, mi smo praktički počeli pričati o tim unutarstranačkim izborima za vrijeme europarlamentarnih izbora kada su se desili oni crni labudi koji su plivali po HDZ-u na izbornu noć. I to je zapravo u trenutku kada smo shvatili kako izgledaju izlazne ankete u drugom krugu predsjedničkih izbora, već se na veliko počelo pričati o tim unutarstranačkim izborima. Ali nije bilo labuda. Ali nije bilo ovog puta labuda, nego je bilo priznavanje poraza, što je časno. S jedne strane rekao bih definitivno... Mislim da je, oprostite, bilo malo suludo da za 6% razlike uopće ideš proglašavati pobjedu. Iako smo često znali vidjeti da si... Pobjeda je proglašena par dana prije, tako da... Da, u Sesvetama. Bernardić je pobjedio. Svi pobjeđuju. Točno tako. Mi smo nacija pobjednika. Točno tako. Zapravo ono što se dešava trenutno u HDZ-u je da imaju više unutarstranačkih problema. Primjerice, ta Slavonija koja je tradicionalno nekako bila naklonjena HDZ-u ovog puta nije, jer tu imate priču oko Miroslava Škore. S druge strane, čini se da se nastavlja taj kontinuitet unutarstranačkog neposluha koji ne odrađuje teren onako kako bi se trebao odrađivati u izborima i zapravo tu smo vidjeli da je nastala rupa od 100.000 glasova koji su prešli na jednu drugu stranu. Ako bih mogli konkretno gledati što se tiče unutarstranačkih izbora za predsjednika, tu zapravo imamo već dva kandidata koji su to ranije najavili. Dakle, oni su već negdje na jesen rekli da se planiraju kandidirati. To je gospodin Kovač i gospodin Stier. Ja vjerujem da su oni već počeli malo odrađivati baze, hodati po Hrvatskoj, razgovarati sa lokalnim ograncima, ali dalje vi tu imate gospodina Plenkovića koji je predsjednik stranke, koji je predsjednik vlade i kojem samim time što obnaša tu dužnost zapravo ima tu nekakvu težinu. I nekako prevaga može otići na njegovu stranu. Ako ćemo gledati, u HDZ-u se glasuje prema načelu jedan član, jedan glas i zapravo tu se može desiti situacija da ako se ovi oponenti od Plenkovića prebace i udruže, da se može desiti da se sve neće završiti u prvom krugu, nego da se ide u drugi krug, a onda je sve moguće. To će biti i novost na političkoj sceni, barem što se tiče izbora u HDZ-u. Može li se dogoditi primjerice da gospodin Plenković izgubi i onda da u tom trenutku imamo predsjednika vlade koji nije predsjednik stranke? Dakle, zakonski nema zapreke da on bude i dalje predsjednik vlade. On je legalno izabran i tu nemam nikakve dileme. Hoće li on izgubiti stranačke izbore, to je isto tako dosta teško. Dakle, to je ambiciozan poduhvat i što više ima kandidata, njemu je bolje. On je u udobnijoj situaciji. Ne treba zaboraviti da je jako puno članova stranke umreženo, ima nekakve partikularne interese i odgovara im biti na vlasti. Tako da oni će u principu napraviti... Ako pogledamo malo, moram se malo vratiti na predsjedničke izbore, dakle, HDZ je bio u jednoj vrlo lošoj situaciji. Oni su bili svjesni svih karakteristika naše predsjednice i oni su bili svjesni što ona sa sobom nosi. Dakle, oni nisu imali puno izbora. Jako teško je doći i reći, gle, mi imamo novog kandidata, naše kandidata koji obnaša funkciju nećemo podržati u drugom mandatu. A možda je najpametnije bilo da su napravili to. Međutim, sve naše stranke su relativno indolentne, svi su
su se uljuljkali u nekakvom svojoj poziciji. SDP-u odgovara biti u oporbi i njima je super, ovima koji su tamo. Oni se isto nisu potrudili pronaći nekog svog kandidata. Kandidirao se Milanović koji se maknuo od SDP-a bio. Da. Najbolja stvar je bila što se SDP isto tako nije gurao prema njemu. Gurao se kad je već sve bilo gotovo. A moramo se samo prisjetiti gdje je najavio kandidaturu. Da je to bilo u Novinarskom domu, a ne na Iblerovom trgu. A s druge strane, ako pogledamo predsjednicu, netko je mogao doći njoj i reći, gle, izmisli razlog, reci da se ne možeš ponovno kandidirati iz bilo kojeg razloga, daćemo ti bilo koje ambasadorsko mjesto gdje god želiš, daćemo novog kandidata. Oni su krenuli s njom, kao zadanom varijablom. Došli smo do toga da su ljudi koji su njoj bili skloni dugo vremena počeli govoriti, gle, draga, nemoj ništa govoriti, bit će ti bolje za kampanju. To nije karakteristika predsjednika. Ali jednostavno je bilo tako. Sad u cijeloj toj priči on se mora nekako postaviti i reći, odnosno svi se kandidati moraju postaviti i reći, gle, mi ćemo napraviti nešto bolje. Doći će do loma u stranci, oni su vladajući, iduće godine idu parlamentarni izbori. Ja sam jako skeptičan da Plenković na kraju neće pobijediti. On će pobijediti možda sa malom većinom, ali mislim da će pobijediti. Ja trenutno ne vidim da ima nekog jakog oponenta koji će mu kontrirati. Ali ako bi se samo mogao nadovezati, ako povučemo dijametralno suprotno u SDP, zamislite sad da gospodin Bernardić zatomi svoj ego, izađe van i kaže, ok, ja sam svoju dionicu odradio, vidite da je SDP u boljem stanju nego prošle godine, sad je vrijeme da dođe neko novi, kažem, zamislite, ne teoretski. Teško zamisliti. Teško je zamisliti jer ovo, ja sam svoju dionicu odradio, rekao Sanader. Točno tako. A Sanadera i Bernardića ne možemo dovesti nikako u korelaciju. Ni blizu. I sad ne možemo dovesti, ali da sad hipotetski pričamo, da se pojavi Bernardić i kaže mislim da je vrijeme za neke nove ljude i postavi nekog teškaša koji ima jako dobar pedigre u javnosti, neću sada o imenima, ali moguće čak da bude i žena i da kaže ok, idemo sad izaći van, idemo pokušati napraviti nešto novo. Mislim da bi to svakako izašlo kao pozitivno i u medijima i u javnosti i kod birača SDP-a. S tim da moramo shvatiti da svaki političar ima jako visok ego, a Davor Bernardić u ovom trenutku zaista misli da je pobjedio. Kada smo već kod predsjedničkih izbora, izabrani predsjednik dao je intervju. Rekao je kako će izgledati inauguracija. Nećemo više imati onaj, mnogi su rekli kič, ali na Markovom trgu. On će preuzeti svoju dužnost u uredu predsjednika, no napravio je jedan zanimljiv manevar. A taj manevar da on je rekao koga će pozvati, predsjednika Ustavnog suda pred kojim daje zakletvu, naravno bivšu predsjednicu, bivše predsjednike, isto tako uži kabinet vlade i članove svog stožera. S time je jasno dao do znanja da gradonačelnik grada Zagreba neće biti pozvan na inauguraciju. Ali to je on govorio i u kampanji. Da ljudi koji su bili na inauguraciji, sada već bivše predsjednice, odnosno predsjednice u odlasku, nisu ljudi s kojima se on želi družiti i ljudi s kojima će on biti okružen. Dakle, manevar je dobar. Ako pogledamo njegovo ponašanje nakon proglašenja rezultata, on se u javnosti u principu nije pojavljivao, dao je intervju napokon, ali se drži sa strane. Nije se pojavljivao ni na ovim protokolarnim mjestima gdje je bio i pozvan kao bivši premijer jer je rekao da je samo jedan predsjednik se treba pojaviti u javnosti, što je točno. Dakle, on s jedne strane pazi biti predsjednik s karakterom, a ne isticati svoj prgavi karakter i zamjeriti se nekome, što je dobro. S druge strane, nije izbjegao samo gradonačelnika grada Zagreba koji je osumnjičenik koji bi trebao biti u publici. Izbjegao isto tako i da pozove recimo predsjednika Vučića kojeg kao susjeda mora pozvati ako poziva druge susjede. Ne mora ga pozvati, ali s time šalje poruku koju ne želi pozvati. Nisi dobro došao. Dakle, ok, mi možemo misliti ovako ili onako, ali Hrvatska mora napokon izgraditi jednu sustavnu politiku i prema Srbiji i reći ok, mi želimo sa vama izgraditi odnos takav, takav i takav, to i to nam smeta i to moramo riješiti. Mi to do sad nismo napravili. Mi smo imali situaciju da pozivamo Vučića koji onda napravi cijeli show, mi ispadnemo inferiorni i on je došao na naš teren. Točno. Dakle, to se ne radi. S druge strane, on šalje poruku da je skroman. Dakle, premijer koji odlazi u Tač i tamo jede i zabavlja se i pojavljuju se raznorazni računi gdje je stranka ili netko platio, ne znam, jastoge u Dubrovniku i slične stvari na računu za room servis, mora paziti da pokaže da je
skroman, pogotovo u situaciji u kojoj se nalazimo. On je naučio iz svojih grešaka i ako se bude tako i dalje ponašao, to je super. Međutim, sad smo otkrili jednu drugu stvar. Dakle, mi u Ustavu propisujemo da se prisega polaže pred predsjednikom Ustavnog suda, a Zakon o izboru predsjednika propisuje da se polaže pred Ustavnim sudom. Dakle, on mora pozvati i ustavne suce. On je rekao da će pozvati i ustavne suce. Tako je. To je jedna stvar. Druga stvar, doći ćemo u situaciju, on je u intervjuu svojevremeno Igoru Alborgetiju, to je bilo pred već dosta godina, rekao da nije vjernik i da se ne želi definirati, ne želi se ni definirati kao predsjednik Josipović da je agnostik. On je kršten, vjenčao se u crkvi, ali kaže da nije vjernik. Sad dolazimo do onoga tako mi Bog pomogao. Dakle, mi smo u zakonskom tekstu, sjetimo se 1992. kad je pokojni predsjednik Tuđman polagao prisegu, on je napravio 2 izmjene u prisezi. Dodao je dakle, bila je na dobrobit hrvatskih državljana, on je dodao na dobrobit hrvatskog naroda i hrvatskih državljana, što je po meni nedopustivo. Dakle, ne možeš mijenjati nešto što ti je zadano. Ne mislim da je nedopustivo da će predsjednik skrbiti o interesima hrvatskog naroda. To nam je na koncu konca ustavna obveza koja proizlazi iz drugih detalja. Ali da ideš mijenjati tekst koji polažeš i ponavljaš, tad je bio predsjednik Jadranko Crnić, ako se ne varam. Tako je. I on je dodao to tako mi Bog pomogao. Protiv toga tako mi Bog pomogao ja osobno nemam apsolutno ništa. Ali držim da je krivo imati to propisano u prisezi, jer što ako izaberemo predsjednika kojem nekakva njegova vjerska načela zabranjuju da kaže tako mi Bog pomogao? Igrom slučaja imam prvi originalni tekst. Dobro. Koji je izrađen za prvu inauguraciju prvog hrvatskog predsjednika Franje Tuđmana, gdje ne stoji taj dio tako mi Bog pomogao, koji se kasnije. Ali imali smo priliku vidjeti da kod inauguracije profesora Ive Josipovića nije to bio problem. Bez obzira što je rekao da je agnostik, da nema, ali s druge strane na pitanje gospodinu Orsatu Miljaniću hoće li izabrani predsjednik reći tu rečenicu, rekao je vidjet ćete. Ali ono što sigurno znamo da neće nositi nikakvu lentu, jer da sebe ne smatra nikakvom misicom. Da, bilo je ostalo otvoreno pitanje te lente. Ja sam praktički gledao sam malo po medijima kako je bilo to. Zapravo pisalo je ono konkretno da bi trebala biti lenta, da je u Ustavu lenta, pa onda nije u Ustavu lenta. Zapravo ta lenta je nekako, više bi ja rekao, dio ceremonijala, dio nekakve protokolarnog dijela toga svega. Jer zapravo meni je interesantno bilo gledati praktički još od vremena Franja Tuđmana kako izgleda ta cijela ceremonija, kad vi imate dolazak predsjednika, pa imate suce, pa je to, lijepo izgleda, dio nekakve tradicije. Je i pompozno izgledalo. Mislim, moglo se isto napraviti na Markovom trgu da izgleda puno manje, ali predsjednik je, odnosno izabrani predsjednik je odlučio i tako će biti. Zapravo, na neki način ja sam poprilično ravnodušan. Svejedno mi je da li naprave jedno ili drugo, bitno je da ustoličimo predsjednika pa da krenemo dalje, da vidimo kako to izgleda. Vlada Republike Hrvatske izdvojila 65.000 kuna za 650, za inauguraciju, no čini se da će se potrošiti svega možda nekih 10.000 kuna, kako kažu iz sad ureda izabranog predsjednika. Ja se samo referiram na ovo što je Pero rekao. Dakle, lenta je propisana zakonom o grbu, zastavi i lenti predsjednika Republike Hrvatske. Pa smo je vidjeli na torti. Pa smo je vidjeli na torti gradonačelniku i vidjeli smo je u staklenoj kutiji kao snjeguljicu u staklenom kovčegu koja se predaje predsjednici na promociji. Dakle, ako je nećemo koristiti, znamo zašto smo 1992. pokušavali napraviti tradiciju koje nije bilo. Ali kad vidimo sad za šta je sad korišteno... Ali prošlo je od tada već dovoljno godina. Vidimo da je nepraktična, da je ljudi ne koriste. Onda možemo napraviti izmjene, dopune zakona. Ako mijenjamo zakone za sve i svašta, onda možemo napraviti praktično izmjenu toga da ne bismo tjerali predsjednike da sami krše zakon. Dakle, tamo piše da lenta kao simbol predsjedničke časti predsjednik nosi u svečanim, to je prisega, to je primanje predaja vjerodajnica i na dan državnosti ili tako nešto. Sad nije mi jasno to na dan državnosti ujutro kad ustane mora staviti lentu i onda ide u kupaonicu ili što se događa. Druga stvar koja je jako bitna, bitan je protokol. Dakle, mi možemo donijeti uredbu o polaganju predsjedničke prisege ili ćemo u zakonu o izboru predsjednika propisati da se prisega polaže tu i tu, tada i tada, na taj i taj način. I onda neće biti nikakve dileme. Tome služi protokol. Protokol služi da se nitko ne bi osramotio i da se nitko ne bi osjećao povrijeđenim na bilo kakvom službenom događanju. Ali opet, s druge strane, nedavno smo svjedočili da koliko protokol može
Apsolutno. napraviti greške. Da, zato što protokol isto tako mora nekada uključiti mozak i reći aha, čekaj, ako su mi državni odvjetnik i osumnjičenik po redoslijedu jedan za drugim, mogu li zamijeniti ovog i ovog, pa će biti u dvije različite lože. Ja bi se usudio reći da je pitanje percepcije ko je bio u tom protokolu, da li on Milana Bandića smatra osumnjičenikom ili ga smatra gradonačelnikom bez greške. Da, a državnog odvjetnika zlostavljačem. A državnog odvjetnika zlostavljačem, dakle to je sve stvar početne percepcije. Jel? Ali da se vratim na onih 650.000 kuna, dakle Orsat Miljanić je rekao da će oni pogledati na kojoj je to stavci i za što se može iskoristiti i da ne vidi nikakve troškove jer bi to trebalo biti radni dan u uredu predsjednika, dakle nema nikakvih dnevnica, nema nikakvih posebnih troškova za prostor i bilo što drugo. Kamere će doći, to će snimiti, eventualno će biti nekakav kratki prijenos na televiziji, polaganje prisege i to je to. Gospodo, a onda kreću oni izbori u, kako je gospodin Jandroković rekao, sredinom ožujka u Hrvatskoj demokratskoj zajednici. Imali smo prilike vidjeti da predsjednik vlade, ali predsjednik stranke ovaj vikend je hodao po svojim mjestima gdje ga vole, to ćemo tako nazvati, i gdje je nekako tražio podršku. S druge strane, Tomislav Karamarko, nekadašnji predsjednik, samo se bio oglasio jedanput onim Facebook statusom, poslije toga nismo imali prilike čuti, tako da ni ne znamo da li on uopće ide u utrku ili ne, ali ono što znamo je Davor Ivo Stier i Miro Kovač. Možete li vi zamisliti gospodina Stiera kao predsjednika HDZ-a? Mnogi kažu da bi to bilo kao da HDZ izabere svog Bernardića? Pa, u principu, meni je prije svega interesantno jer i gospodin Stier i gospodin Kovač su najavili svoju kandidaturu puno prije predsjedničkih izbora. Rekli su da podržavaju Kolindu Grabar-Kitarović i nisu se zapravo isticali nešto previše unutar tih predsjedničkih izbora. Ni da nešto pomažu na terenu, ni da iskorištavaju medijske reflektore da bi sebe promovirali. Dakle, nekako u ovom trenutku vidim gospodina Plenkovića da nastavlja taj cijeli set aktivnosti kako bi došao do toga da postane ponovo predsjednik HDZ-a, ali bi tu možda istaknuo da bi trebali pričekati, ja se iskreno nadam da bi u HDZ-u mogao zabljesnuti neki novi kandidat, neki neiskvareni, netko od kog zapravo još uopće ne očekujemo, pojaviti se i uzeti svjetla reflektora. Vjerujem da bi se... Na primjer, ili imate ikoga u ovom opisu sad što ste opisali? U ovom trenutku mi je jako interesantno što su neki dojučerašnji suradnici gospodina Plenkovića praktički zabili nož u leđa njemu i okrenuli se u potpuno jednom drugom smjeru. To mi je onako indikativno, ali za sad još oni nemaju dovoljnu težinu da bi preokrenuli tu cijelu priču, jer morate uzeti u obzir da je HDZ praktički najveća stranka u Hrvatskoj, ima jako puno članstva i vi sa cijelim tim članstvom morate razgovarati, morate izići na teren, morate razgovarati sa ljudima, rukovati se sa ljudima i to je zapravo ono što sad čeka gospodina Plenkovića. Također moramo uzeti u obzir da Hrvatska predsjeda Europskom unijom, što je njemu jako velika čast. On jako Iako je to samo rotirajuća stvar i totalna formalnost. To ipak zapravo na neki način njega baca ponovo u svjetlo reflektora Europske unije i europskih poslova kao nekakav plan B za budućnost. Jel? I zapravo ja svakako mislim da je njemu sad imat će jako turbulentan period i unutar stranačke izbore za koje smo sad čuli da će biti u proljeće, pa se onda nešto pričalo da postoji mogućnost otkazivanja, pa je onda izašao. Ja mislim da je gospodin Šeks pa je rekao da se ipak ne može po statutu stranke odgađati. Pogledat ćemo još. Ja nisam točno siguran kako će to izgledati unutra, ali vjerujem... Ali sav gospodin Vjesnik iz HDZ-a, gospodin Jandroković je rekao... On je danas jasno rekao da on drži stranu gospodina Plenkovića, ali vidjeli smo da je držao mnogima stranu, pa evo to u zadnji trenutak okrenuo. On je konstanta u HDZ-u. Mnogi kažu da, kako on kaže, mislim, to je sad više manje šala bilo, ali ja sam vidjela da su to svi analitičari nekako kopirali, da se onda ne mora nekako tražiti uopće pobjednik, jer samo da se treba gledati što je odlučio gospodin Jandroković. Što je prepoznao. Prepoznao. Što je gospodin Jandroković prepoznao. Dakle, ovaj glasnik koji je rekao da ne daje Bjanko podršku,
Dakle, ja ne vidim ništa tako šokantno u toj izjavi. Mi smo svi naučili da ta stranka ima apsolutno, dakle ona je jedinstvena, ima jedinstveno mišljenje, pa nije bitno imali 200.000 članova ili ima 10 članova, jer oni svi imaju jednako mišljenje. Da. Ako imaju jednako mišljenje, onda su izbori nepotrebni. Zato su do sad imali jedan kandidat, jedan član, jedan glas, nisu imali više kandidata. Ali u toj izjavi da nitko nema bjanko podršku, u stvari nema ničeg lošeg. Ok, mi možemo graditi priču da je on još jedan koji je poslan u Brisel, pa će se vratiti iz Brisela možda za predsjednika stranke. I Plenković je otišao u Brisel, pa se vratio nazad i prvi rekao, ok, Karamarko ne valja, ja ću. Dakle, to što je Karlo Ressler izjavio, u principu nema ničeg lošeg. On je rekao, nitko nema bjanko podršku. To je u redu. Svako se mora nametati kvalitetom svojih argumenata, promišljanjem, kvalitetom politika koje zagovara i nudi. Samo što to nije tako. Mi smo svi naučili da u stvari priča funkcionira sasvim drugačije. Točno tako. Ako gledamo malo povijesno gledano, gospodin Ressler je bio pri samom vrhu liste HDZ-a na europarlamentarnim izborima. Je bio prvi. Tako je. Dakle, apsolutno je bio prvi. Ali postavljalo se pitanje među starijim pripadnicima HDZ-a, koliko se jako puno se pričalo o tome, s čime on zaslužio da on bude prvi, a da prvi neko ne bude od teškaša. Jer uvijek netko dobije to prvo mjesto po zaslugama, jer onda taj vjerovatno mora najmanje raditi unutar kampanje, jer je praktički već ušao, jer će HDZ uvijek imati taj svoj određeni postotak, prvi par mjesta koje će završiti unutra. Zapravo, gospodin Ressler je svoju kampanju proveo po Hrvatskoj objašnjavajući tko je on i s čim se bavi, dakle predstavljajući samog sebe. Zato je meni iz tog trenutka, on je zapravo može zahvaliti tu prvu poziciju gospodinu Plenkoviću. A samo i jedino njemu. Točno to, koji je donio sam odluku kako će izgledati ta lista. Zapravo nisam čuo da je postojao nekakav demokratski odnos da se slagala lista pa predlagali pa ovo pa ono. I zapravo i analitičari i kolege koji se bavi s ovom poslom su bili onako dosta vidi, gledaj, situacija je takva, Plenković je donio odluku, to niko nije propitivo iznutra, tako će biti. Pa se desila situacija, svi su očekivali 6-4, pa se desilo 4-4. Da. Samo moram se nadovezati. Dakle, predsjednici stranaka u Hrvatskoj strankama vladaju na način da određuju raspored ljudi na listama za bilo koje izbore. Dakle, naš preferencijalni sustav nije baš onaj sustav koji bi izbio vlast predsjednicima stranaka iz ruku, koji bi možda bio najviše fer, a to su otvorene liste. Dakle, jedna izborna jedinica bira 10 kandidata za Sabor, ti imaš plahtu na kojoj 20 stranaka nudi svojih 10 imena i ti možeš zaokružiti 10 imena sa bilo koje od lista koji se tebi sviđa. To su pravi demokratski izbori gdje bismo mi birali najkvalitetnije među nama da odu u Sabor. Tome nije tako. Većina ljudi ni ne iskoristi tu svoju mogućnost davanja preferencijalnog glasa. S druge strane, ako ne pređu prag, onda se ti preferencijalni glasovi zanemaruju i tako predsjednik stranke vlada. Vlada na taj način da će reći, ok, ti mi nećeš biti visoko na izbornoj listi. Dakle, ostaje još jedan argument premijeru i predsjedniku stranke trenutnom Plenkoviću u izborima, to je, ajmo vidjeti kako ćemo raspoređivati glasove na listama. I kako ćemo slagati liste. Kako ćemo slagati liste. Ali imamo tu i gradonačelnika Vukovara, Ivana Penavu. U jednom, kako je i predsjednica najavila svoju kandidaturu, nekako je on odlučio istim putem, pa je u jednom poprilično drugačijem mediju, bit ću suptilna, iskritizirao gospodina Plenkovića i praktički najavio kandidaturu. Pa ja osjetim to neko tiho kritiziranje već zadnjih par mjeseci, duži period. Dakle, nije to sad odjednom da se desilo. Gospodin Penava prije svega iza sebe ima Vukovar i ima jedan argument koji je vrlo jak, a to je potraga za nestalima na vukovarskom području za stradalnika u Domovinskom ratu i to je legitiman argument. On je sa tim počeo vrlo rano i on je zapravo cijelo vrijeme slao signale prema vladi, radite više na tome, radite više na tome. Sada kad su gotovi predsjednički izbori, kad smo praktički vidjeli da je i cijela ta slavonska regija glasala drugačije nego što inače glasa, sad je zapravo on osjetio da može dodatno pritiskati gospodina Plenkovića, objavio je svoju kandidaturu, ako se ne varam, za predsjednika stranke. Sad, on je dosta dobro umrežen s ovim slavonskim županijama i tako dalje. Ali ispričavam se, to su opet one županije za koje je više manje veliki broj ministara, pa i sam voditelj kampanje, gospodin Anušić, rekao da su tamo HDZ loše prošao zbog egzodusa Hrvata, što je zapravo... Moje pitanje je ko je kriv za
taj egzodus. Mislim, krive su sve vlade do sada, ne samo HDZ-ova, nego ima tu jako puno elemenata. Ali ako gledamo unutar stranački, ok, super, gospodin Penava možda ima nekakav puš iznutra iz Slavonije koja ga može pogurati. Ali šta je, kako gospodin Penava stoji sa Dalmacijom, sa Zagrebom i tako dalje? Koji je tu element? Jako puno mi tu kockica fali gdje on vidi da može crpiti svoju snagu i zato smatram da on može napraviti dobar rezultat u svojoj županiji, ali ne i nacionalno. Kako vi gledate gospodina Penavu? Nije ovo prvi put zapravo. On je više puta u posljednjih nekoliko mjeseci upućivao kritike predsjedniku vlade Andreju Plenkoviću, ali i predsjedniku stranke. Dakle, gospodin Penava ima pritisak svoje baze koja očekuje nekakav narativ koji oni ne dobivaju. Dakle, toj njegovoj bazi koja je tamo, tim ljudima koje on vidi svaki dan, je nužno čuti da netko artikulira nekakve, neću reći radikalne zahtjeve, ali recimo oštre zahtjeve, jer situacija tamo nije lagana. Tamo situacija nije gospodarski lagana, tamo su ljudi odselili, ostali su stari, nemoćni i ostali su oni koji eventualno ne mogu otići iz ovog ili onog razloga, ali i oni bi vrlo rado vjerojatno otišli. Otišli zato što se nadaju nekakvom boljem životu, boljim uvjetima i ne znam ni o čemu. Dakle, on jednostavno mora uputiti tu i tamo nekakvu oštru izjavu. To je isto tako kao kad gledamo, ne znam, izjave nekakvih predsjednika vlada, premijera u nekim drugim državama kada daju nekakve radikalne izjave svojim ljudima koje nikad neće ponoviti na međunarodnom skupu. Ali daju svojime jer to njegova javnost želi čuti. Tako i gospodin Penava tu i tamo artikulira nešto što njegova lokalna sredina želi čuti. Hoće li on baš sve na taj način zagovarati? To je sad pitanje. Dakle, on s jedne strane polemizira s time da su mu nametnute ćirilične ploče, pa HDZ je izglasao dvojezične ploče u Vukovaru. Ok, oni su stavili ogradu kada se ispune nekakvi uvjeti, ali ako ste definirali ljudi zakon, onda ili idemo mijenjati zakon, odnosno pravilnik, statut ili već što, ili se moramo toga držati. Ne možemo pitati hoćemo li se držati zakona ako pijan plota. Da, hoćemo, zato je zakon. Mi smo država i mi smo legalisti. Dakle, ne možemo biti u schizofrenoj situaciji. S jedne strane, moji su izglasali tu odluku, a ja je sad ne bih provodio. Tako da... Jer je kriv onaj koji je na vlasti, a ne onaj koji je to izglasao jer ne razmišljamo dovoljno dugo. Gospodin Penava ima jako triki situaciju i on jednostavno mora s jedne strane pričati nešto da umiri svoje. Uvijek treba to gledati u jednom trenutku počelo se nagađati da bi predsjednica u odlasku mogla ići po tu prvo mjesto u Hrvatskoj demokratskoj zajednici, točnije za predsjednicu HDZ-a, no to je nekako otklonjeno, barem u medijima. Pa da, u principu, to je princip rekla kazala, to je izašlo kao nečije mišljenje, pa je onda uvriježeno u javnosti kao možda će se to desiti, na kraju je to otklonjeno i zapravo nekako gledajući prošlost ja očekujem da će gospođa Grabar-Kitarović ubrzo emigrirati iz Hrvatske i pojaviti se na nekoj funkciji u NATO, u Vijeću Europe ili tako nešto. A obećala nam je ostati? A obećala je svašta, pa vidimo kako se to desilo i gdje je to završilo. Mnogi kažu da Andrej Plenković, zapravo ovi malo koji su desnije u samoj stranci, tvrde da stranka ide krivim putem, da stranka je više centar. On nekoliko puta je naglasio da mu je već preko glave da sluša da je centar, da je više lijevo, da je udaljen od vrijednosti doktora Franje Tuđmana, da dobro vodi stranku. Pa moram priznati, evo, on je prvi predsjednik nakon dugo vremena u Hrvatskoj demokratskoj zajednici koji nije izbacio onog prethodnog, što je isto jedan veliki pomak za HDZ. Da, to je nevjerojatno. Ili s druge strane, možda prethodni predsjednik nije ništa radio, jer nemojmo zaboraviti pod kojim uvjetima je Jadranka Kosor izbacila Ivu Sanadera iz stranke. Dakle, Ivo Sanader je praktički išao napraviti unutarstranački puč, pa je izašao van. Gospodin Karamarko je rekao da će se kandidirati, pa se više nije javio. Tako da nije se nametao i jednostavno nije bio problem. Dakle. Ali nekako nam se svima činilo da je to tradicija. Dođe novi, izbaci starog. Ali evo, gospodin Plenković je prekinuo. Gospodin Plenković je prekinuo s tom tradicijom, što je eto jako dobro. Imamo jako puno u medijima spekuliranja da je gospodin Milanović puno desnije i da nije socijaldemokrat, da je gospodin Plenković puno lijevije, da nije demokršćanin. A u stvari treba se onda postaviti pitanje, a jesu li te dvije stranke, SDP i HDZ, uopće izgradile nekakve svoje prepoznatljive sustavne politike da ih se može prepoznati da su oni ili lijevo ili desno?
Dakle, te stranke vode nekakve politike koje su oportune u tom trenutku i pokušavaju ugasiti nekakvu vatru. Mi do sad nismo nigdje vidjeli nikog od njih da je došao i sustavno rekao, gle, mi ćemo napraviti to je potrebno ovom društvu i mi ćemo se bez obzira na negodovanje izboriti da se to prevede. Možemo pogledati bilo kakav projekt. Pogledajmo ovu nesretnu školu za život, mislim. Da. To nam je životna škola, kako mi provodimo školu za život, a djeca nam odlaze. Ja imam 2 djece koji su u toj školi za život i doista intenzivno razmišljam da ih u sljedećem stupnju školovanja prebacim negdje vani u nekakav uređeni sustav gdje će puno bolje valorizirati njihovo znanje, dati im puno veći poticaj i gdje će moći puno više realizirati sebe, jer naše škole to ne rade. Tako da, jednostavno to sad govoriti je li on previše lijevo. Nemojmo zaboraviti da mislim da je indikator gospodin Jandroković rekao da su oni probali voditi desnu politiku, pa jednostavno nije išlo. Šta to znači? Ali on isto tako rekao u izbornoj noći da su otišli možda previše desno. I da je zato predsjednica izgubila. Ali gdje smo mi kao društvo ako su oni otišli previše desno, a onda imamo Miroslava Škoru koji je navodno bio još desnije? Da. Mislim, ispalo je da je gospodin Škoro desnije samo iz tog razloga što ga podržava Hrast i suverenisti, pa onda nekako tu se stvorila cijela ta fama da je zato on desnije. Da imate gospodina Kolakušića koji je otišao toliko lijevo da je došao s desne strane. Da, mislim. On je jednostavno nestao. Pa, mislim, to smo znali. Da, u potpunosti neočekivano, ako smijem biti sarkastičan. Ne? Mislim, on je ostvario svoj cilj. Točno to, da. Otišao je u Europarlament i to je to. On je završio svoje. Dakle, sve te nekakve obećanja, on će ovo, on će ono, mislim, to je sve skupa smiješno. Mislim, kako gledate na cjelokupnu situaciju? Evo, u petak se glasalo o povjerenju ministrici Divjak. Mi se nalazimo u državi i mi imamo vladu u kojoj partner koji ima najviše žetončića je prizivao ovo ljeto da ti isti žetončići pokrenu opoziv. Oni nisu poslušali, otrovne strelice na nekako bazi grada Zagreba i ministarstva su svakodnevno letile. S druge strane, napokon pokrene neko opoziv, u ovom slučaju bio je to SDP, i onda žetončići odluče da podrže ministricu. Odjedanput ministrica valja, svi znamo kako nam je i sami ste rekli stanje u školstvu, koliko dugo, doduše argument Davora Bernardića da je to jedan od najdužih štrajkova, baš i nije neki od argumenata, ali ok, bio je najduži štrajk. S druge strane, ministrica je opet opstala. A predsjednik stranke HNS-a, točnije, govorio je da ukoliko ministrica ne opstane, oni će napustiti vladu. Po drugi puta u ovom mandatu, valjda. Tu cijelu situaciju treba sagledati sa više strana i na više razina. Imate tu saborsku razinu gdje imate te žetončiće, kako smo ih već kolokvijalno zvali. Imate gradsku skupštinu u kojoj gradski HDZ zapravo drži priču gospodinu Bandiću i njegovoj stranci. To je jedan ljubavni odnos koji funkcionira, pa malo zapne, pa se desi gup, pa onda netko negoduje, pa onda netko drugi kaže sad ćeš vidjeti šta ja sve mogu napraviti i koju polugu moći imam u rukama, pa se onda u međuvremenu to riješi, pa onda opet s te strane tražimo način na koji ćemo zeznuti jedni druge, pa onda nađemo zajednički jezik, pa se onda sve smirimo i zapravo to je jedna između ljubavi i mržnje situacija koja se reflektira na taj način. Tako da ja bih to, usudio bih se reći da vjerovatno ćemo još doživjeti u iduća 3 mjeseca par jako ljubavnih pisama prema Milanu Bandiću, pa ćemo onda vidjeti par distanciranja sa sigurne udaljenosti iz Brisela i tako dalje. Zapravo u tom trenutku građanima više nije jasno šta se tu dešava, ali eto, ispod žita se razgovara cijelo vrijeme, pregovara, dogovara, prijeti, posustaje i tako dalje. I odustaje. I odustaje, da. Mislim, sve to u jednom... Sami ste rekli, razmišljate da svoju djecu pošaljete van. Može li se uopće bilo kome prepričati ili objasniti hrvatski sustav, vladavina prava i tko uopće vlada Hrvatskom i kakvu mi to vladu imamo? Dakle, mi se čudimo, dakle, politika je puna iznenađenja i jako je puno iznenađenih. Nema iznenađenja. Mi znamo što se događa. Mi znamo što se događa. Dakle, imali smo u jednom trenutku otkriće da imamo više glasača na biračkim popisima nego što imamo stanovnika u državi. Da. Ako zanemarimo djecu koja nemaju biračko pravo, mi smo imali više birača nego što imamo ljudi. Dakle, to je nešto što se ne može dogoditi. Onda smo krenuli čistiti biračke popise. Ove godine je pred
sad pred predsjedničke izbore, čini mi se, Ministarstvo uprave svečano reklo da više mrtvi ne mogu glasati. Dakle, to je bilo to zaista. Ministarstvo kaže, odnosno, doista gdje se nalazimo. Odlična vijest. To je odlična vijest. Mi smo do sada bili čudesni da i mrtvi kod nas glasaju, ali eto, sad više ne mogu glasati. Dakle, u kojem se društvu nalazimo? Koje vrijednosti govorimo? Malo prije smo spominjali državni protokol. Dakle, državni protokol koji je nekada bio sinonim za jednu osobu koja je vodila državni protokol i koja je doista držala sve konce u rukama. Ali i do digniteta samog I država je do protokola. digniteta, ali ako tu gospođu vidite uživo, vi odmah doživite kakav ona odnos ima i prema tome i kako drži konce u rukama. Zar se nitko nije mogao zapitati, hej, smijem li sjesti državnog odvjetnika i osumnjičenika zajedno u ložu? Pa bez obzira što oni idu po redoslijedu. Dakle, mi jednostavno improviziramo u svemu. Naša politika cijela se svodi na to da ne talasamo. Pogledajte malo, imamo glasanje o nepovjerenju. Vidjeli ste sliku ministrice i predsjednika vlade. Komentar ispod je bio nesretan brak. Dakle, oni su u braku zbog djece, ali međusobno ne razgovaraju. Neverbalna komunikacija je bila maksimalno. Da. Dakle, tu nešto ne štima. Pogledajte malo ministra zdravstva, kojeg se neće ići mijenjati. Mi imamo sustavnih problema u zdravstvu da je to nevjerojatno. Imamo katastrofu u zdravstvu. Dakle, s jedne strane imamo jako puno novaca koji se izdvajaju za zdravstvo, s druge strane stalno govorimo da u zdravstvu nema novaca. Ljudi, nešto ne štima. I onda kad neko iz zdravstva potegne nekakva sredstva, kao što je sad princip gore na Srebrnjaku, onda kreće obračun sa njima i javni odstrel. I onda još aktualni ministar zdravstva kaže da će tražiti u Europi da se novac koji je namijenjen bolnici Srebrnjak njegovom projektu. Taj isti ministar koji kaže ja ne znam kako riješiti probleme u zdravstvu, treba ih iznaći. Gospodine ministre, vi ste ministar zdravstva, to je vaš resor, to je vaš posao. Skupite ekipu ako vi ne znate koja će vam dati 3 prijedloga što se može napraviti. Nemojte zazivati pomoć sa strane. Dakle, evidentno je da takvog ministra treba zamijeniti. Što se događa? Ministra se ne mijenja. Premijer ima apsolutnu komociju u bilo kojem trenutku zamijeniti ministra koji mu ne odgovara. On ga nije zamijenio. Zašto? Zato što mu se mijenja matematika u parlamentu. Jer kako će smijenjeni ministar glasati u parlamentu? S druge strane, predsjednik vlade je dosta ministara smijenio ili ti promijenio, osvježio vladu, kako god on to voli reći. Jedno čišćenje koje je bilo. Da. I moramo priznati ovo što smo dobili. Ja, kad razgovaram s kolegama, mnogi ne znaju, neki ministrima čak ni prezimena, nije za pohvalu, ali kažu da zaista ne vide smisla, da se pamti kad se i dalje ništa ne radi. Pa ja bih vam volio reći da ako ministar radi dobar posao, kvalitetno ne biste trebali znati ko je. Ne bi ni ja trebao znati ko je i šta je. Oni imali su jedan period prilagodbe, ali nekako imam osjećaj da su ovi popularni jednostavno preuzeli taj nekakav medijski dio. Jednostavno, vi kad vidite i kad oni daju izjavu, kad izlaze ispred vlade, kad ih ujutro zaskoče novinari, vi vidite da su te izjave vrlo kratke i nema tu šture i tako dalje. Dakle, na neki način možemo reći da oni praktički odrađuju posao do sljedećih izbora, pa ćemo onda vidjeti kako ide. Sad, iskreno da vam kažem, pratio sam njihov rad, ne mogu reći da imam neku zamjerku, ali opet ne mogu reći da imam nekakvu pohvalu. Jednostavno, ljudi odrađuju svoj posao. Gospođu Vučković koja je preuzela resor od ministra koji je zbilja jako puno ulagao u odnose s javnošću, jer je zapravo slao na neki način inspekcije i sve ostalo, pa se onda pompozno pojavljivo pred televizijom i smiravao situaciju. Imate jednu potpuno drugačiju situaciju unutar medija. S druge strane imate i ministra uprave koji praktički onako ne bi mu dao niti jednu ocjenu jer čovjek odrađuje svoj posao, tu se pojaviti treba u nekakvoj ministarskoj ulozi, ostatak vremena vjerovatno provodi u svome uredu i to je to. Dakle, a tu imamo onda ministricu socijalne zaštite obitelji, kako ministarstvo je prekomplicirano i previše tu imena, i onda imamo tragediju u Zagorju. Tako je. Da, u principu, ako ćemo gledati
Nažalost, desilo se više tragedija u zadnjih 2 tjedna sada već. Desila se situacija u Zagorju, nažalost, 6 starijih štićenika doma koji je bio potpuno ilegalan su izgorili. Zapravo postoji jedna stvar, a to je moralna obveza. Dakle, ako ništa, da se ponudi kao ministrica, da se ponudi ostavka iz moralnih razloga. Mislim, u nekakvim uređenim zemljama se zbog puno manjih stvari nudila ostavka. Primjerice, ono kad ste imali u vladi, kad su nudili ostavke pa nisu prihvaćene i tako dalje. S druge strane, imate situaciju gdje je mladi čovjek koji je nezadovoljan sa situacijom jer mu se ima obiteljskih problema i sa kamatarima i slično, sa kalašnjikovom ubije usred bijela dana u drugom najvećem gradu 3 ljudi. Mi se tu ne zapitamo postoji li nekakav problem. S nekakve stanovišta odnosa s javnošću Plenković je učio na tome. Primjerice, sjetite se onih požara koji su bili u Splitu kad je rekao da su atraktivni. Da. Imate situaciju gdje se on nije pojavio na zgarištu kad je trebalo, nego je iz udobnosti svoje fotelje dok je davao izjavu za medije rekao da je to atraktivno. S druge strane, sad kad su nažalost ovi starci preminuli, on se odmah pojavio tamo, ali nisam vidio ministricu da se tamo pojavio. Vidio sam gospodina Božinovića i gospodina Plenkovića. Tako da on je učio na nekim svojim greškama, ali mislim da njegov tim šire mora isto malo više raditi na tome. Ne? Ali imali smo i prethodne premijere, sjetite se poplava i pucanja cijevi u stanu. Dakle, on se pojavio, školski primjer, morate se vidjeti da si tamo i da pokušavaš doprinijeti rješavanju problema, ali onda nigdje ne piše, ali ne smiješ provaliti glupost. Tako da imamo problema i pojavljivanje... Puno problema. Imamo problema i sa tweetovima, raznim kakvi političari objavljuju u neko suludo doba noći, nakon toga se ispričavaju, pa onda to postane dio aktualnog sata. Pa imate situaciju sa gospodinom Beljakom i ovim tweetom. Da, na to se misla. Zbilja mi nije jasno šta mu je to trebalo u životu. Mislim da ni njemu nije jasno. Oni jednostavno, mislim, ja često komuniciram sa ljudima na Twitteru gdje jako brzo, jako kratke poruke i često se zna desiti da vi imate ljude s kojima se ne slažete, što je normalno. Ali opet onda ne ideš na tako način da kažeš da je sve trebalo pobiti. Apsolutno, izjava je potpunosti neprihvatljiva. Problem je da društvo ne reagira. Dakle, takva izjava je apsolutno neprihvatljiva za bilo kakvog političara. Uopće nije bitno kako je intonirano. Je li intonirano da UDBA nije dovoljno ubila, je li intonirano da partizani nisu dovoljno ubili, da ustaše nisu dovoljno ubili. Apsolutno je nebitno. Imali smo takvih izjava naših političara raznih koliko hoćete. Takve političare zbog mentalne higijene društva treba eliminirati istog trenutka iz života van. Jer ako ti sebe ne možeš kontrolirati i natipkaš to na Twitteru, a to traje, Twitter imaš obično na mobitelu, to je nešto što traje. I mislim 142 skupa znaka možete, ali gospodine Pucarić, ono što je meni zapravo gore od same izjave, koja je zaista stravična za svaku je osudu, je da nakon toga twitteraši komentiraju repliku predsjednika vlade upravo o tom tweetu gdje priča o gospodinu Beljaku i priča o njegovom engleskom. A dakle, svi su se u tom trenutku uhvatili da pored njega sjedi ministar Krstičević, za kojeg znamo da ga baš možda ne razumijemo najbolje, ni na hrvatskom, teško na engleskom. I da jednostavno to je samo jedno za drugim krenulo, briše se vrlo lagano i vrlo lagano se zaboravlja zapravo što se događa. Ne može se zaboraviti da predsjednik jedne stranke izjavi takvu stvar. Ne bi se smjelo zaboraviti, ali se zaboravlja. Problem je da na takve gafove naše društvo jednostavno ne reagira kako treba. Dakle, mi imamo hrpu situacija gdje jednostavno nitko nije reagirao kako treba. Jednostavno, da li se bojimo napraviti drastične rezove i reći, gle, to je neprihvatljivo. Pa sjetite se, recimo, ajmo se maknuti za sekundu iz politike, sjetite se Zdravka Mamića i njegovog vrijeđanja novinara. Dakle, to je bilo nevjerojatno. Na mjesečnoj bazi. Ne na mjesečnoj, praktički bilo na tjednoj bazi. To je bio mobbing nad novinarima. Ali novinari uporno kao mazohisti dolaze ponovno na presice i ponovno ga snimaju. Umjesto da svi skupa kažu, gle dragi, mi te više ne želimo snimati, mi te više ne želimo puštati u eter. Jer mediji diktiraju teme. Dakle, jednostavno mediji dođu i kažu, to je neprihvatljivo, mi to više ne želimo. I više nisi dobrodošao. Više nisi dobrodošao ni na jednom kanalu, bez obzira na političku orijentaciju i ideologiju bilo kojeg medija, bilo kojeg kanala. Mi te više nećemo objavljivati. I on je završio. Ali mi takvu situaciju nemamo. To se moglo recimo dogoditi gospodinu Beljaku. Točno. Ti jednostavno više, dragi moji, nećeš biti na niti jednom mediju jer si napravio nešto što je neprihvatljivo.
Pa se onda nećeš formalno ispričavati isprike radi, nego ćeš pokazati da si stvarno shvatio gdje si pogriješio, a ne možeš objasniti zašto si pogriješio. Ali to je jedan element koji je sad sve češći. Nažalost, gospodin Mamić je donosio čitanost, odnosno klikove portalima. A nažalost od toga se živi. Nažalost od toga se živi. Iz istog razloga kako gospodin Pernar, kada je shvatio da mu popularnost opako pada, se počeo opet raditi cirkus po Saboru, samo zato da može u live-u na Facebooku opet me iznose van. Dakle, i desilo se, meni su postavljena par pitanja od strane vaših kolega da li je to njegov kapital ako on ima veliku čitanost, ako on ima puno lajkova na Facebooku, da li će se to preliti u glasove? Neće. Zašto? Zato jer vi i ja ćemo to pogledati zato da se sablažnjavamo nad tim, ne da glasujemo za njega. Vjerovatno, jer su ti videi popularni, to se šera putem Whatsappa, putem Facebooka, vidi šta je napravio, opet nekakvu glupost i tako dalje. Zapravo, mi samo pokazujemo da nam je to interesantno za pogledati jedanput i onda zaboravimo. Ako se samo mogu referirati na vašu izjavu od malo prije, za 6 mjeseci, ako pitamo ljude na trgu Bana Jelačića, jel se sjećaju 8.000 eura, vjerovatno se niko više tog uopće neće ni sjetiti. Neko je, mislim, to su davno ljudi zaboravili. Tih 8.000 eura bilo je do proglašenja pobjede predsjednice 2 dana prije izbora, a onda nakon toga više ni 8.000 eura, ni prosperitet, ni dogovore koje je postigla s predsjednicima nekih država da naši mladi zarađuju, kao da su propali. Pa dakle, to je već bila panika u njenim redovima, jer oni su isto tako iščitavali ankete i vidjeli su što se događa. Njihova pogreška je bila, prvo njihova pogreška što su uopće dali takvog kandidata, nisu pronašli nekog kvalitetnijeg. Ali okej, radimo sa donešenim materijalom. Dakle, njihov problem je bio što je nisu probali zaštititi da ne radi takve izlete. Što su iščitavali potpuno krivo ankete i nadali se da će Škorini birači... Ali ja vas moram pitati, s obzirom da smo zadnjih 5 minuta ovo, jer me zanima zaista odgovor od oba dvojice, nakon što imamo na samoj objavi kandidature predsjednice, gdje mi novinari dobijemo tekst nepročišćen s didaskalijama, s blagim osmijehom, gdje imamo prvu savjetnicu koja ulazi i prekida, traži da se prekine prvo sučeljavanje na televiziji, gdje imamo drugo sučeljavanje gdje muškarac s cekerom, kojeg ne možeš ozbiljno shvatiti muškarca s cekerom nikako, napada bivšeg premijera. Čuvar državnog cekera. I onda nakon toga mi imamo od gospodina Anušića da su zapravo pogriješili upravo ti ljudi. Dakle, to je samo slika i prilika uopće naše politike, našega društva, ono što mi toleriramo, ono što mi prihvaćamo da je prihvatljivo. Ne čak ni normalno, već prihvatljivo. Prihvatljivo. Mi više ne znamo što je normalno. Kod nas je to normalno. Normalno je ono što se događa po nekakvoj Gaussovoj raspodjeli unutar nekakvog raspona. To je ono što se događa kod nas. To je kod nas normalno. To je nenormalno u nekim drugim društvima. Ali mi moramo doći do tog društva. Mi ga moramo izgraditi. Kroz nove generacije, kroz školu za život, kroz zakonske promjene i sve skupa. Jedina nekakva nada koju ja vidim da ćemo neke promjene napraviti je to da smo si, nemojte me krivo shvatiti, izabrali novog okupatora, a to je Europska unija, koja će doći kad pretjeramo i reći, a ne, to mora biti tako. I onda ćemo mi to promijeniti i prilagodit ćemo se nekakvim europskim standardima. Ona je naš korektiv i sada. Mi ne želimo povlačiti europske fondove jer je to nama prekomplicirano. To je procedura oko koje se treba mučiti. Pa gle za Boga, zato imaš ljude koji će se mučiti, koji su zato plaćeni. Ali ne, zašto bi to radili? Bolje dati. Vaš komentar na ovo sve, na ovo prekidanje debate, jedne, druge... Ja bih možda to sažeo u jednu misao. Savjetnik ne služi da te tapša po ramenu i govoriti super si, bravo, čestitam. Savjetnik služi da ti kaže pogriješio si tu, ovo trebaš napraviti ovako. Dok god mi imamo savjetnike koji tapšaju po ramenu i spašavaju situaciju na način da se idu obračunavati sa nekim, a sve kamere su tada otvorene, nažalost to vodi u jednom smjeru, vidimo kojem. Srećom za nas novinare, ali i za vas stručnjake, slijedi nekoliko mjeseci pretjerane zabave u Hrvatskoj. Prvo inauguracija novoizabranog predsjednika 18. veljače, a nakon toga unutarstranački izbori u Hrvatskoj demokratskoj zajednici. Biće nam sve samo dosadno. Ne, gospodo, zahvaljujem vam se na gostovanju. Poštovani gledatelji, bilo je to sve što smo vam pripremili za večeras. Sutra je s vama kolega Bruno Perić. Laka vam noć.